U Republici Srpskoj sutra ujutro malo i umjereno oblačno, oko rijeka i po kotlinama ponegdje magla. Tokom dana toplije u sunčane periode i prolaznu oblačnost. Više oblaka bit će na jugozapadu i u centralnim predjelima, gdje će ponegdje biti i slabe kiše. Dnevna temperatura vazduha danas se kretala od 8 do 16 stepeni, dok će sutra biti od 11 do 18. U nedjelju toplo, vjetrovito i promjenljivo vrijeme. Tokom dana suvo u sunčane intervale, a prema večeri tokom noći na oblačenja sa zapada sa kišom. Duvac je umjeren, na jugu i zapadu jak južni vjetar. Dnevna temperatura vazduha od 15 do 22 stepena. U ponedjeljak ostaje promjenljivo vrijeme. Češća i intenzivnija kiša pred jutro i dio prije podnjeva. Tokom dana kiša slabi, a do kraja dana bit će i perioda suvog vremena. Dnevna temperatura vazduha od 14 do 18 stepeni. U utorak ujutro malo hladnije i pretežno oblačno. Tokom dana ostaje promjenljivo i malo svježije vrijeme sa slabom mjestimičnom kišom koja će u većini krajeva do kraja dana prestati. Dnevna temperatura vazduha od 9 do 14 stepeni Celzijusovih.